večer svima. Večerašnje predavanje nosi naslov Psihologija dijeteta. Da bi osoba bila dobar psiholog, a prije svega treba razumjeti um dijeteta, način na koji dijete razmišlja. Jer naša psihologija kreće u djetinjstvu, kreće našim rođenjem, korištenje našeg uma i naših osjetila, i našeg tijela. I u djetinjstvu nalazimo sjeme plodova koje sada kušamo u odrasloj dobi. Osoba koja ne može razumjeti um djeteta ne bi smjela rukovati sa djetetom, ne bi smjela biti roditelj, ne bi smjela biti lider, ne bi smjela imati štićenika nikakve. Ne može biti odgovorna za druge ljude. Većina ljudi zadržava mentalitet i psihologiju djeteta cijeli svoj život. Većina ljudi. To je nivo na kojem smo uglavnom svi mi. Sazrijeti sa tog nivoa nije moguće materijalnim sredstvima. Znači, uspjehom na materijalnom putu, godinama iskustva i tako dalje u materijalnom svijetu. Nije moguće dostići pravu, istinsku zrelost. Jedina zrelost uma se isključivo postiže duhovnim napretkom, duhovnom praksom, prakticiranjem znanja teoretskog. U protivnom, materijalista uvijek ostaje na nivou djeteta. I taj nivo je potrebno razumjeti. Koji je to nivo djeteta, kako dijete razmišlja, kako dijete procesira misli i emocije, na što se dijete fokusira i zašto. Na taj način možemo promatrati prirodu djeteta i pošto je dijete ne može skrivati svoje osjećaje. Dijete ne zna skrivati svoje misli. Što je mlađe, to manje zna skrivati, a diplomacija mu još nije... još mu ne polazi za rukom. Iz toga je proučavanje male djece zapravo kao da slušamo, ne znam, visoke mudrace dok govore na predavanjima. Sve što vidimo na djeci je istina. Nema laganja. Sve što oni rade je istina u smislu da ono što osjećaju, to je rade. Djeca nisu dvolična. Djeca nisu manipulativna, lažljiva i tako dalje. To nisu nazivi koje možemo dati djeci, to možemo dati odrasloj osobi. Dijete je dijete. Tako da, a što to znači? O tome govori pedagogija, psihologija djeteta. Čovjek bi svaki trebao biti dobar pedagog. Ako je čovjek dobar pedagog, vedski pedagog, onda može imati uspješnu komunikaciju sa svim ljudima. I djecom, i životinjama, i starima, i mladima, i muškarcima, i ženama. Psihologija djeteta može se po simptomima povezati sa psihologijom psihopate. Molim? Šta je on sad rekao? Psihologija djeteta, psihologija psihopata. Da. Nema skoro nikakve razlike. Psihopata je osoba koja je još uvijek na nivou djeteta, ali je u odjeći odrasle osobe, odnosno u tijelu odrasle osobe. Što bi se dogodilo kad bi malo dijete od 6 mjeseci, znate kako su djeca sa 6 mjeseci, ono svašta diraju, se trpaju usta. Kad bi bio odjednom u tijelu odrasle osobe, s tim umom, da ide u napad. To dobijemo ono što ćemo vidjeti tamo po Vrapču možda, da nam odjednom priđe neki da te počne grabiti tamo i ti, onda skužiš, aha, nije sve u redu s njim i onda mu oprostiš odmah, nije isto kao da te odrasla osoba stvarno počne dirati, to zoveš policiju, ovako se makneš od osobe i skužiš, aha, ok, on ne razumije stvarno šta radi. Kako je to ponašanje psihopata? Psihopata je osoba koja udovoljava, koja ima potrebu udovoljavati svojim hirovitim nagonima, bez da uzima u obzir posljedice svojeg djelovanja i učinak tog zadovoljavanja na druge ljude i okolinu. To je psihopata. Psihopata će uhvatiti neku osobu i onda će fizički mučiti zato što njemu tako odgovara. Neće obraćati pažnju na patnju te druge osobe. To je psihopata. Osoba koja ima bolestan um. Tako mi to kažemo, bolestan um. A nije stvarno bolestan, već nije odrastao. U periodu od začeća pa do otprilike 8-9 godine, znači tih 10 godina naše egzistencije, Vedi smatraju da smo se rodili, da je naša egzistencija u materijalnom svijetu počela u ovom životu diobom stanice, znači kad smo postali embriji. Tako da se i ovih 9 mjeseci isto računa kao godine. To je vjerojatno loša vijest za žene. Oh ne, zašto ne oduzeti 9 mjeseci, a ne? Šalim se. Ma danas su svi narcisoidni, danas svi želimo biti mladi, iskorni, privlačni. Ne samo žene. I u tom periodu dijete nema stvarno svoj um. Nema svoje razmišljanje, nema svoje stavove. Naša egzistencija je u ovom životu je krenula u naše svjesnosti i iskustva ovog života je krenula, znači još u samoj utrobi, kada je naša percepcija vanjskog svijeta zapravo, što je bio vanjski svijet za nas dok smo bili u utrobi? Šta je vanjski svijet? Vanjski svijet ovdje je nebo, oblaci, kuće, zemlja, drugi ljudi, živa bića, zrak. Šta je za dijete? Je li to za dijete vanjski svijet? Očito nije. Ono ne doživljava uopće, nema kontakta s tim direktno. Šta je za dijete vanjski svijet? Unutarnji svijet majke. To je za dijete vanjski svijet. To je jako važno za razumjeti. Njene unutra tkivo i membrane i stanice i kemija u krvi, nutricije koje daje, toplina unutra, kemija posebno, kemijski sastav. To je za dijete vanjski svijet. To je za dijete utjecaj o kojem ovisi njegov stav prema svijetu. U tom momentu. U svakom momentu naše materijalne, tjelesne egzistencije, utjelovljene egzistencije. Mi imamo svoj stav, mi imamo svoje mišljenje, mi imamo svoje osjećaje, mi imamo svoju percepciju, ali kakva je ona, to ovisi sve o tome na kojem smo nivou. Kad smo mali jako, onda smo na nivou da nam vanjski svijet određuje naše unutarnje stanje. I mi smo 9 mjeseci doživljavali vanjski svijet isključivo putem tuđih osjećaja. Da mislimo to. Ništa. Kad smo u nekoj bačvi, kao sad u ovom stanu, je li vruće, pa ovisi da li imaš klimu. Ako ti je interijer uređen tako da imaš rasladne neke uređaje, bit će ti fino, bez obzira kako je vani, šta je vani, nije bitno. Tu imamo utočište naše. I ako je ovdje jako vruće ili previše hladno, onda nije važno kako je vani, tebi je to ugrozno. Neko te nazove na telefon, ej kako si, grozno, smrzavam se. Koliko se smrzavaš, svi se kuhamo, ma ovdje klima mi prejako radi, ne mogu je ugasiti, šta je. Tako nije važno toliko kakav je vanjski svijet. Majka u utrobi može zaštititi svoje dijete od rata. Od teških ispaštanja koje ona prolazi. Ona njega može zaštititi ako zna kako se to radi. Plus toga žene imaju još veću sposobnost odvajanja od vanjskog svijeta kad su trudne. Imaju tu sposobnost, rijetko koja danas to stvarno zna iskoristiti. Zato što ta edukacija ne postoji. Žene su danas prepuštene svom neistreniranom umu i emocijama i svojim traumama iz djetinjstva koje nisu riješile i svoje podsvijesti kad zatrudne. Totalno prepuštene, nespremne. Današnje žene rijetko koja je spremna ima dijete, stvarno spremna. Jedno je zatrudniti, a drugo je nositi trudnoću pravilno, čuvati trudnoću pravilno. To je taj termin bio, čuvaj trudnoću. To znači hrpa stvari. A nije samo pazi što jedeš, nemoj pušiti, nemoj piti alkohol. To je puno više stvari. Svaka misao je kao piće koje piješ i hrana koju jedeš. Svaka misao, svaka emocija. Tako da je naš početak, naših prvih 9 mjeseci je život kompletnog, izoliranog ovisnika. I kad izađemo vani, mi nastavljamo taj mentalitet. Dijete nastavlja biti u potpunosti ovisno o raspoloženju i ponašanju svojih roditelja, posebno svoje majke. Vanjski svijet je zbunjujući. Dijete ne razumije to što vidi. Dijete vidi avion po prvi put. Pitaj Boga da li ga vidi tako kao i mi, kao neki križić na nebu. Ko zna kako to djetetu izgleda dok nije naučilo gledati u avion dugo vremena. Mi nemamo ni pojma kako djete to percepira. I uopće šta će njemu percepcija kad ništa ne može sebi objasniti u glavi. Sve su neke oblici, forme, mutno, sve neke... Ko mutna slika, sve gleda u naokolo. Prvih par mjeseci još mu ni oči nisu dovoljno jake da bi mogao vidjeti dalje od 10 cm. Zato se dijete ovako tu nosi. Ne ovako, nego ovako. Dijete ispred, odmaja lice i onda dijete gleda u lice majke i može ga prepoznati dovoljno i oštro. Znači sve mutno. Kako uopće mišljenje o tome imati? Da nas neko sad dovede u drugu dimenziju, neku gdje je sve nama mutno, gdje imamo pojma što se događa. Bar mi imali neku referencu iz ove dimenzije iz koje smo došli. Onda bi rekli, aha, ovdje je sve mutno, usporedbi sa mojom dimenzijom odakle sam došao. Aha, vidi sad, ništa ne vidim, ništa ne čujem. Ali djece ne može na taj način razmišljati. Ono nema taj glas u glavi. Da može sebi racionalno objašnjavati, analitički sjeckati situaciju koja se događa. Aha, izgleda da imam tijelo malog djeteta, aha, grudi su tu, dobro, mislim, ta... Dijete živi u potpunosti ovisno o podražajima koji mu dolaze iz vanjskog svijeta. Kad mama gurne bradavicu, dijete otvori usta i ne misli, a, bradavica, a, mlijeko, ne misli na taj način, ona ne zna što uopće što, idem sad jesti, dijete i ne zna niti što to znači. Kompletna ovisnost o tome da mu neko drugi objasni što se događa oko njega. Stavi dva ako ti je malo tvrdo slovo. Kompletno ovisi o tome da mu neko drugi objasni što mu se događa trenutno, što mu se događalo prije 5 sekundi. Jer dijete sve interpretira na pogrešan način. To je psihologija djeteta. Pedagogija je zapravo znanost ispravljanja dječjih pogrešaka u percepciji i djelovanju. Kako razumjeti u čemu je dijete napravilo pogrešku i ići aktivno, interaktivno sa djetetom ispraviti tu pogrešku. I onda naravno mi imamo najlakši način u materijalnom svijetu je kako životinje rade. Kako vučica ispravi ili kućka, kako ispravi svoje kućiće. Kako ih ispravi da nešto ne radi kako treba. Ugriza ih. Zgrabi ih, zalaje na njih. Zgrabi ih, makne ih, zareži na njih. Tako u materijalnom svijetu ljudska bića vrlo često odgajaju svoje djecu. Ne to, ne to dirati, ma ne smiješ to, ne to. Vrlo neefikasan način da se djetetu objasni što je ispravno, što je neispravno. Ići djetetu govori da je nešto neispravno je potpuno beskoristan, besplodan način odgajanja djeteta. Dijete može cijeli život govoriti, slušati ne to, ne to, ne to, a da nikad ne nauči što je ispravno. Tako je, um je djeteta u potpunosti ovisan nečijem, da ga neko vodi. I u potpunosti je predan nečijem vodstvu. Roditeljem, majčinom, posebno majčinom vodstvu. Tako je izgrađen, neće dijete opirati, neće dijete od godinu dana ovako gledati majku i reći ma jesi ti sigurno u to što meni govoriš? Ne znam. Aj provjeri to. Se sjećam svog malog kad bi nosio bi ga ovako i onda bi ga pustio da gleda u naokolo. Onda bi ga promatrao gdje mu se pogled zaustavio. Što ga interesira. Onda bi vidio da ide vamo pa tamo. I vidi razne stvari, možda mu ja želim nešto pokazati zanimljivo što je meni zanimljivo, ali on to njemu ne upada u percepciju toliko, on nešto drugo vidi, neka crvena točkica tamo. to njega privlači. I onda bi on pokazao kao, nešto je tamo. I onda bi ja rekao, što je to? Što to vidiš? I onda bi on pokazao što vidi. Ne može objasniti, naravno, zna ni pričati. I onda kad bi ja bio siguran šta on gleda, onda bi mu išao o tome pričati. Riječ po riječ. Auto. Onda bi, auto. Auto. I to ne ono u smislu, što si rekao, nisam te čuo, nego, još mi priča, još, da, kao, da, i, da. Teletabis. Teletabis. Teletabis, da. I onda tako riječ po riječ. To je auto. Auto vozi, vidiš, auto ide. Unutra je jedan striko, jedan tata i mama se unutra voze. I mala beba jedna, onda mene pogleda, onda opet pogledao to, I tako, ne znam, 50 puta treba ponoviti. I onda u jednom momentu će pokazati na auto i reći, mama, tata. Kao mama i tata se u tome voze. Znači, treba mu povezati s nečim s čim je on već upoznat. Ne možemo reći, kad dijete vidi kamion, da kažemo, unutra ti je kamionđija, on ti radi u firmi, Krstić. To ti je firma, znaš, poduzeća i oni ti raznose naokolo materijal i stvari i to ti je tako. Kužiš? Dijete će i dalje će gledati to sa krivom percepcijom. Dobit će objašnjenje koje je ispravno i koje će njega staviti u iluziju. Zapamtite ovo sad. Dijete će dobiti objašnjenje koje je ispravno i koje će ga držati u kompletnoj iluziji o tome šta on gleda. To je psihologija djeteta. Da mi moramo znati propovijedati djetetu. Mi moramo znati objasniti djetetu šta se oko njega događa. Svako dijete u očima odrasle osobe traži objašnjenje. U očima svake odrasle osobe traži objašnjenje. Za šta? Sve što se sad događa. A ko si ti? A šta je ovo? Pa gledati malu djecu koja već hodaju 2-3 godine. Pa onako kad idu, pa gledaju sve. To je meni super tako kad mala djeca gledaju, onda kad pogledaju u mene, onda se zagledaju. Kad im je nešto zanimljivo, onda se zagledaju. I sad on traži od mene, točno ja vidim, malo dijete, ne zna me, gleda me onako iz kolica, možda na autobusnoj stanici ili tako negdje. I onda sad od mene traži odgovor. Jesi li ti prijatelj? Nešto što je ugodno za mene ili nešto što je neugodno. Objasni mi se sad kad se već predamno. I to je naša dužnost i mi bi trebali nasmijati se. Izvesti nešto da dijete vidi. Prijateljsko, voli me. Povezani smo. Ovo je u redu što gledam. Ovo što gledam je u redu za mene. I onda se dijete isto nasmijalo se malo, ako je malo starije, još ako je curica mala, od 3-4 godine, onda će se ovako posramiti, onda će opet pogledati, onda ću se ja posramiti, onda ću mi pogledati. Identifikacija, meni isto malo srami. Treba razumjeti šta dijete u tom momentu razmišlja i doći na njegov nivo. Kako doći na njegov nivo? Pa spusti se na njegov nivo. Ja ne razumijem njegov nivo. To je problem kod nas. Znate ko najmanje razumije djecu od, recimo, 3 godine? Djeca od 6 godina. Roditelje, da, to je kao sad već filozofski odgovor. Ali zapravo, to sam vidio kod mog djeteta. Ma niti to, ja recimo. Već godinu dana, samo 2 godine prođu, on već ne želi čuti kakav je bio prije 1-2 godine. To je već za njega, mala djeca, to je dosadno, to je glupo. To se točno, jednostavno, tek je izašao iz te kome. Recimo, dijete od 8 godina tek izašlo iz kome od 5 godina, ili 6 godina, ili tako nešto, te njegove kome. Kad se igrao sa nekim igračkama s kojima se sad ne bi nikad igrao, kad je gledao crtiće koje sad nikad ne bi gledao. Da ja sad svom sinu kažem, ajmo gledati Spužva Bobu. Ili Teletabis. Ne. A zašto ne? To si gledao nedavno. Ja ono što sam gledao prije 3-4 godine mogu i sad gledati. Pa ti ono što si gledao prije 3-4 godine možeš i sad gledati. Ma kakvi? Obucimo majicu na Spidermana sada, pa ćeš vidjeti, ne skidaj ovo, koja je neka beba mala, neki balavac, a odjednom mu je to neprihvatljivo doba. I ako se dijete pravila ne odgaja, ono će htjeti zaboraviti svoje djetinjstvo. Kao odrasla osoba. Što manje se sjećati tog perioda bespomoćnosti, neznanja, nesigurnosti, krive percepcije, htjet će što prije zaboraviti. Znate što se događa sa lekcijama koje zaboravimo? Iz njih ništa ne naučimo. A kad iz djetinjstva ništa ne naučimo, mi ne sazrijevamo. Tako da svaka osoba mora razumjeti sebe od prije 5 godina, 10 godina, mora imati taj pedagoški naobrazbu cijelo vrijeme, da bi razumio što je bio i što je sada na osnovu toga što je bio. Zašto je sada ovo što je sada? Kad si bio mali, ti si onda igrao ovoga, pa si... Znači, ja sad svom sinu ne smijem govoriti kakav je bio sa 12 godina, ali mu mogu već reći kakav je bio sa godinu dana. Sad je to već toliko ogromna razlika da on prema tom sebi već može biti roditelj, da tako kažem. On već ima i sestru od 2 godine sada i sada, znači već 2 godine se o njoj brine kao stariji brat, skoro kao tata. I totalno može razumjeti malu djecu. Razumije njihov način razmišljanja i s njom se druži stalno, naravno žive skupa i tako. Tu je ono gdje, recimo, žene, majke postaju izuzetni pedagozi. Izuzetni pedagozi. I kad treba tako neki savjet u društvu, doslovno još bilo koja žena može kralja savjetovati. Ako je dobro odgojila svoju djecu, svaka žena je automatski certificirani pedagog i psiholog. Ona žena koja je podigla nekoliko djece još u vedsko doba, to bi značilo najmanje 6, 7, 10-ak, i uspješno ih podigla. Ne znači da će svako dijete biti zdravo i uspješno, nego uspješno u smislu odrasle su osobe i nisu one istraumatizirane. Ne mora svako postati bogataš ili da je svaka kćerka lijepa i da je svaki sin jak i snažan ratnik. To nije potrebno. Toliko koliko je potrebno da su djeca pravilno razumiju sebe dok su bila djeca i sada dok nisu djeca, da razumiju. Ono što mama najbolje razumije, ono što žena najbolje razumije je um djeteta. I to je ono što mama treba svoje djeci objašnjavati, um djece. Teško je dijete naučiti nenasilju i milostivosti, zapravo samo po sebi, da mu mi govorimo. A skroz je lako da to dijete nauči na svom bratu, mlađem ili sestri. Zašto? Jer ćeš onda imati priliku reći, nemoj, daj mu pomozi, vidiš, on ne zna, on je mali, on misli da je to ovo, on misli da je to ono. I onda mi bi već trebali sa takvom podukom roditelja, već do puberteta razumjeti um malog djeteta. Do 18. godine razumjeti um pubertetlije. Do 25. godine razumjeti um ono, svih naraštaja. To je ono, mislim, dobro već. Razumjeti um starije osobe. Ne možemo, zbog toga postoji to obavezno poštovanje prema starijim osobama, zato što mlada osoba nije još došla do tog nivoa da bi mogla razumjeti i onda mora imati obavezno poštovanje, zato što ne razumije što to znači biti stariji. To je obavezno poštovanje, to je taj respekt prema autoritetima. Tako žena poštuje muškarca na taj način. Ona ne zna šta znači biti muškarac i poštuje tu ulogu iz daljine, kada neće se u to dirati, jednostavno poštuje. Muškarac poštuje ženu, ne može nikad ne on razumjeti što to znači ta uloga. No, međutim, druga je stvar sa djecom. Mi na drugčiji način djecu poštujemo. Poštujemo ih tako da ih razumijemo, poštujemo ih tako da ih odgajamo, da ih oblikujemo. Stare osobe ne možemo odgajati, ne bi smjeli. U idealnom vedskom društvu, ne u ovom kakav je danas, ali u idealnom vedskom društvu, stariji ljudi oblikuju nas, mlađe. Govore nam što je ispravno, što nije. Mi iz poštovanja to slušamo, jer znamo da još ne razumijemo njihov. Za nas je njihov položaj nedostižan. I jednom kad ga dostignemo, nećemo se njima moći pohvaliti. Njih više neće tu biti. Tako da je to položaj koji nikad ne možemo uzurpirati, dogod ne dođemo, da nikad ne možemo reći, a što ti znaš, ili neću ja tebe poštivati, ili ti znaš manje, to je nemoguće. Da, kažemo, u današnjem društvu to je drugčije, sve naopako. Tako da su zapravo najbolji odgajatelji stare osobe. Šukundjeri naši. Bi trebali biti najbolji pedagozi i psiholozi. Najbolji. Zamislite koliko oni imaju u krilu generacija. Što su sve vidjeli nanovo i nanovo se ponavljaju iste stvari i oni vide potvrdu što je ispravno, a što nije više puta u svom životu. U više generacija. Tako, psihologija djeteta je psihologija ovisnika, gdje dijete zahtjeva objašnjenje svega što se oko njeg nalazi na nivou na kojem on može razumjeti i uvijek učiniti korak naprijed. Biti dijete je grozna pozicija, to moramo shvatiti. Djeci uopće nije lako, djeca jako puno pate, djeca najviše pate. Djeca najviše pate. Oni pate bespomoćno, jer ne znaju kako pomoći u svojoj patnji, kako pomoći sami sebi i ovise o drugima da im ublaže njihove bolove, da im odagnaju njihove sumnje i strahove i neznanje, da im daju utjehu. I stoga je ta pozicija izuzetno riskantna, jako nesigurna u njihovim umovima. I oni roditelji koji ne predstavljaju djetetu, koji se ne projiciraju u djetetovom umu kao siguran temelj za život, kao moji roditelji mi daju svu sigurnost u životu. Tako bi se trebalo dijete osjećati. Ukoliko nema toga, ukoliko dijete nije sigurno da ga roditelji vole i žele i da će ga zaštititi, znači dijete se mora osjećati poželjno. Poželjno, to je jako važno. Da se dijete osjeća dobrodošlo i poželjno. Kao da se bez njega ne može. Da je porodica ovisna o tome da je djetetu, na neki način da se djetetu da do znanja koliko on nama svima znači. Tako, dijete će na taj način uvijek željeti biti korisnije u svojoj porodici, u svom društvu, ako zna da je privlačno drugima, da je poželjno drugima, da je potreba. Jer dijete od početka je zapravo kompletno beskorisno. Fizički dijete samo radi štetu, ako ćemo gledati financijski, ekonomski, brutalno, bez obaziranja na to da je dijete živo, a ne da je stvar koju možemo uključiti u neke računice, ali to je činjenica, dijete ništa korisno ne radi po kući. Zapravo samo beskorisne stvari, štetne. Štetne u smislu da nas koštaju i vremena i svega. To je po cijeli dan se o njemu brinuti. Što na kraju dana imamo? Ništa, opet briga. I tako u krug, samo briga za brigom. Patiš da bi mogao brinuti, brineš da bi mogao patiti. Naravno, to kad isključimo cijeli emotivni aspekt kad imamo dijete. I dijete to osjeti. Dijete zna da je u toj poziciji. Osjeti, ne razumije, ali osjeti, zna prema osjećaju. I zato dijete treba pravilno angažirati, uključiti ga u aktivnosti porodice, društva, da bi dijete vidjelo da je korisno. Tako to je pedagogija djeteta. Dijete se uvijek osjeća na rubu odbačenosti. Tako se osjeća. Na rubu odbačenosti. I zato dijete treba stalno svako toliko čučnuti kraj njega i poljubiti ga u obraz. Pogledati ga sa nasmiješenim licem. Da on dobije to. I tako svako toliko, kao neki lijek, kao neki morfij. Jer mi ne možemo spriječiti to da se dijete osjeća uvijek na rubu odbačenosti. Kada bi dijete zarađivalo par tisuća kuna mjesečno, onda bi tih par tisuća kuna mjesečno mu govorilo da ne može biti odbačen i da neće biti tako lako odbačen. Kao što muškarac u kući koji zarađuje zna da ne može porodica doći i reći čuj, mi smo odlučili da te izbacimo iz porodice. To zna da se neće dogoditi, ali onda nosi novce. Mislim, to je stvarno. Naravno, ako postane nasilan, onda je to druga stvar, ali hoću reći, do porodice odlučiti, ja više ne trebaš. Treba mi takako. Ja znam koliko trebam. Majka isto tako. Ne može otac i djeca reći, čuj, više nam nisi potrebno. Kako da ne? Ali dijete je tako, ono ne može vidjeti po čemu je potrebno. On uvijek traži nešto, traži. Tako, kada se dijete osjeća korisno i potrebno, onda razvija potrebu za da bude korisno i potrebno. Kada vidi, kada osjeti da je, onda razvija želju da bude još više. Tako, djetetu uvijek treba reći, ja znam da ćeš ti dobro naučiti, ali tako da ćeš ti dobro naučiti. Ja znam, ti si super učenik, ti ćeš to rasturiti bez problema. Ja uopće nemam sumnju da ćeš ti to dobro napraviti. Ili, kako je meni mama znala nekad. Ajde, onako kako se lijepo o bratu brineš uvijek, tako si večeras isto brini dok nas nema. To je ono, ja sam dobar u tome da se brinem o svom bratu. Ja sam odgovoran. A što te, nije strah svoje dijete slati samo dolje na otok, nekad su rekli. Mene moja majka jako rano opustila da idem trajektom sam na otok. Pa kao, što te nije strah da on sam ide, da mu se nešto dogodi, da upadne s trajekta u more i to. On je već odgovoran, on zna sve sam. Ja se tih si riječi sjećam dan danas, odavno je tako stvari govorio. Za njega ću se brinuti. U smislu, ne kao baš me briga za njega, nego, za njega se brinu. On već sve sam zna. I onda bi ja to čuo i, ja znam sve sam. I još veća inspiracija da to budem. Da to budem više. Da se dokažem. To je puno bolje nego, šta? Ti ćeš sam ići. Majde. I onda dijete kad ide dokazivati roditeljima koji se tako postave, uglavnom će biti neuspješno u tome. Uglavnom će ići pretjerivati na neki način i će se dokazivati previše. S koliko poljubaca roditelj želi pokazati djetetu da ga voli? Roditelji, s koliko poljubaca? Koja je brojka? S koliko poljubaca vašoj djeci želite dokazati da ih volite? Beskonačno? Posebno kad su male, jel' tako? Nema tog broja. Koliko ćeš puta poljubiti dijete dok je malo? Koliko god hoću, beskonačno. Zašto? Da mu dokažeš da ga voliš? Pa da, da mu pokažem da ga volim. Pa zašto nije dovoljno 10 poljubaca za vrijeme djetinjstva? To je premalo. A koja je brojka dovoljna? Beskonačno. U smislu ne možeš staviti nikakvu brojku. Toliko je nama, roditeljima, potrebno da dokažemo djetetu da ga volimo. Što mislite koliko je djetetu potrebno da dokaže roditeljima nešto? Još više nego to. Jer mi još imamo limitacije, djete ne zna. Djete ne zna šta je dovoljno. I kad se ono mora nama dokazivati, ono će uvijek završiti u problemima. Uvijek. Jer mi nismo zadovoljni s njim. I onda je taj poticaj da ne bude beskorisno, će ga odvesti u depresiju, u nezadovoljstvo, u frustraciju, u loše odnose sa roditeljima, u autodestruktivno ponašanje. Ako to ohrabrenje mora biti jako oprezno. Ali to nije samo tako. Sad znam, sad će prema mom djetu uvijek biti super. Ne, nije ni to uvijek. To je fina linija između zlostavljanja djeteta i fantastičnog odgoja djeteta. Fina linija je, baš mali je odmak između toga da zapravo loše odgajaš dijete i da fantastično dobro odgajaš dijete. Ton samo s kojim kažeš nešto, kombinacija riječi, to je, pa ja sam isto to njemu rekao, ne, nisi isto. Ali jesam, rekao sam mu to da, ali treba si zamijeniti ovo, reći prvo ovo naglasiti, reći to tiše, reći to u razdoblju od nekoliko dana, a ne odmah, reći to dok ste sami, a ne pred drugima, toliko toga. Samo kad razumijemo koliko je osjetljiv um djeteta. Dijete je uvijek na rubu toga da zaplače zbog toga što je nevoljeno, nepoželjno, beskorisno, bespomoćno, odustajanje. Što će mi život kad sam ovakav kakav jesam? I ako roditelji ili rodbina pokažu da dijete im ide na živce, na neki način da je teret, znate kad se majke vrate s posla i onda djeca odmah mama i onda žena naravno što će okrene malo očima, ne da se djeca gade, nego toliko sam umorna, sad me još čeka jako puno napora. Dijete neće reći, pardon, vidim da si umorna, ništa, odmori se ti, ja se idem u sobu igrat, ne. Dijete ne zna racionalizirati na taj način, ali osjeti majčino odbacivanje. osjeti da je na teret svojim roditeljima. I kako onda postaje? Onda postaje na teret svojim roditeljima. Mentalno i fizički. Razboljeva se i stalno je nezadovoljno, stalno traži puno, nikad ne može biti sam. Tako mi od dijete radimo narcise. Umjesto kad djetetu se treba radovati. Uvijek. Od kad žena kaže, muž i ja idemo na dijete, idemo kao, radimo dijete, jel? Trebamo se radovati, prije nego što je uopće ušlo unutra. Da muškarac zna, njegovo sjeme unutra, da dobije tu informaciju, da okolina jedva čeka da dođe to dijete. Da žena zna da će njena patnja i muka, što će imati u tijelu to dijete i rađenje i sve skupa, da će biti za dobrobit ljudskog društva. Tako, kad vidimo neko dijete, radujemo mu se. Čak i ako ono tužno, nema veze, pokažemo mu lijepo lice. Ne moramo odmah ga nasmijati, ali ono, barem, nisi tužan malo, joj. Obratiti mu se sa riječima. Ja znam, sam sa svojim sinom uvijek pričao kao sa odraslom osobom. Nikad nisam tepao. Nježniji razgovor, naravno, ali nikad tepanje. Ja pričam onako kako ja pričam, nekom priča onako kako on može pričati. Kako će naučiti pravilno pričati ako ja pričam nepravilno? Tako, naravno, puno toga se još tu može reći, kako trebamo svojim primjerom pokazati i tako dalje. Naravno, to sve štima, to uvijek štima. Trebamo pustiti da djeca vide na našem primjeru. Puno će više djeca naučiti kada uzastopno vide naše ponašanje, one će to oponašati. Djeca oponašaju, i ako nam se djeca loše ponašaju, oni samo oponašaju lošeg. To je sve. Oponašaju lošeg. Ne ponašaju se loše. Oni oponašaju lošeg. Roditelja, naravno. Naša djeca su ogledalo naše podsvijesti. Posebno roditelja koji provodi puno vremena s njim. U tom smislu da će djeca pokazati izraženo, na izražen način će pokazati naše mane, kojih mi nismo svjesni. I zato ćemo čuti, ako je tebe napravio, a čija si ti raca, takav kakav jesi, to bi znali dalje u Dalmaciji, čija si ti raca. Koji tebi čača? Ja tebi nisam čača. Tako bi rekli da kad bi dijete djelovalo na neki način. Koji tebe vrag napravio? Kao, ja ne znam odakle tebi to ponašanje. Pa ko tebe odgaja? Od kog si to naučio? Gdje si to naučio? Pa kog će naučiti? Koje pitanje, zamislite? Kao da kiša pada i onda dok pada gleda dolje i kaže, šta ovo sve mokro oko nas? What? Ti to šališ? Tako da roditelj ima kraj sebe fantastičnog gurua. Dijete koje će bez srama, bez foliranja manipulacije pokazati točno ono kakvi smo mi. I u nama će izazivati trigere naših trauma iz djetinjstva. Naša djeca su naši trigeri, okidači za naše traume iz djetinjstva. Naše će dijete biti baš onako kako nas iritira, ako smo iritabilni. Ako imamo iritabilne točke u našoj podsvijesti, naše će ih dijete prvo izvući van. Način njegove bolesti, ponašanje, problemi koje ima, njegov karakter, to će sve uzrokovati u nama strahove, nesigurnosti, ljutnju, bijes, nezadovoljstvo, zamjeranja. Tako, psihologija djeteta je daj mi. Ja tražim, meni treba, daj mi. I kada osoba zadrži tu psihologiju cijeli život, onda imamo narcisoidnu civilizaciju. Svaka osoba misli, meni treba. O, kako lijepa žena. Meni treba njena ljubav, meni treba njena nježnost, njena toplina, njeno tijelo. Meni treba. A ona kaže, o, vidi muškarac. meni treba njegova ljubav, ja bi da me on voli, da mi da svoju ljubav, da mi da pažnju, da mi da vrijeme, da mi da dodire, da mi da ovo, da mi da ovo. To je mentalitet djeteta. Tako ljudi ulaze u biznis veze, u bračne veze, u seksualne veze, u prijateljske veze. I ja idem nešto uzeti od ove, ova osoba nešto ima što meni se sviđa i vidi ona to nudi. Tako, i to možemo vidjeti, današnja generacija je generacija djece, odrasli ljudi sa umom djeteta. I onda imamo tehniku, kako privući djetinjeg muškarca, kako žena privuče djetinjeg muškarca. Samo zavesla malo sa sisama i sa stražnicom i gotovo, on je privučen. Zašto? Zato što to je kao kako privući dijete. Iz sladoledarnice vikni besplatni sladoled. I da vidiš, koje god dijete je to čulo će dotrčati tamo, nema problema. Besplatno, nudi se nama, pa djeca to najviše vole kad im se daju poklone, jel? A to da odraslima vikne besplatni sladoled, mi bi besplatni? Zašto je besplatni? Jel to nešto, koji je datum tog sladoleda? Već postali sumnjičavi. Odraslu osobu ne možeš tako lako privući, evo ti, očekaj malo, što to znači evo ti? Odrasla osoba bi trebala biti ona koja uvijek daje, koja uvijek gleda kako će ona dati. Djeca su ta koja uvijek gledaju kako će uzeti. I to je normalno, oni moraju. Nemaju drugog načina. I ako smo mi odrasle stvarne osobe, duhovno zrele, mi ćemo dijete otkad se rodi naučiti davanju, zato što uzimanju ga ne moramo učiti. To je njegova egzistencija, uzimanje, primanje. Čim dijete malo sazrije, to znači od 5. godine pa dalje, kažu Veda, smo ga pravilno odgajali, već od 5. godine možemo davati. Kako? Davati edukaciju kako da daje, kako da ono bude taj koji daje. Jer onaj koji daje je onaj ko ima. A dijete mora osjetiti da ono ima nešto za dati. To je jako važno. Da ima kvalitetu za dati. I ima, samo je treba razviti. Treba pokazati djetetu da ima. Ne je iscijediti iz njega, nego samo pokazati, vidiš to, evo, ajde pomakni to, evo vidiš kako radi glazbu, to si ti. To je ono što ti imaš. Ako želimo sazrijeti, prvi korak u zrelosti i prvi simptom zrelosti je potreba za davanjem. Potreba da budemo korisni, da mi damo nešto nekom drugom. Dijete kad dođe negdje u kuću, šta očekuje? Da mu neko nešto da. Stigao si, evo imam za tebe nešto, ono dijete, super. To je kao pozivnica za njega. Evo ti bombon, evo ti žvako, hoćeš malo keksa, evo imam igračku, evo ti nešto, gledaj crtić. Dijete mora dobiti. I onda tu vidimo mentalitet isto u ženskom tijelu. Pošto je žena majka sa djetetom, uvijek je sa djetetom, čak i kad nema djece, tu je materica. Tu je maternica koja i grudi, koje stalno daju tu kemikaliju, majčinske osjećaje. Žena će isto imati tu tendenciju da prima, ne da uzima, da otima, nego će uživati u tome da dobiva poklone, komplimente, zaštitu. Zato je neki bonton isto kad žena dođe negdje u kuću da joj se da neki kompliment. Kad dijete uđe u kuću da mu se da ne kompliment toliko, nego neki fizički poklon baš. Tako to su ti različiti, žena pod utjecajem, žena je inače žena, ljudsko biće kao i muškarac sa umom, ali zbog toga što je naštimana za djecu, prirode, ima dio tog djetinjeg mentaliteta koji uvijek zadržava cijeli život, a to je da je sklonija tome da prima, ne da nije sklona da daje, ali je sklona isto tako da prima. Žena ima uvijek očekivanja, zato ta vražija očekivanja uvijek o kojima žena često priča. Ali ja sam mislila da će ona, ja sam očekivala, pa valjda je normalno da je ovo, pa valjda je to normalno da se očekuje, pa valjda je to prirodno. Nekako, ženama je jako važna ta kultura, način ponašanja, razmjene, davanje, odnosi, taj biznis, to je taj socijalno-društveni biznis, ne mislim u krivom smislu, nego u tom toga razmjena, kao neka vrsta trgovine. muškarcu bi trebalo biti drugčije. Zreli muškarac nema potrebe za uzimanje. Zapravo se osjeća jako neugodno ako mu neko nešto nudi, neko služenje i tako. Pravi muškarac će samo od svoje žene prihvatiti služenje, ali nikog drugog. Nikog drugog. Ostatak svijeta, on je tu da služi ostatku svijeta. Samo kad dođe kući i ako ga žena hoće udvoriti i to, on će dopustiti. Ali ni to mu nije skroz ugodno. Uvijek će gledati da on njoj više da. U muškarcu je prirodno da on daje, da nema potrebe za traženje nikakve. To su te... Tako bi trebali izrasti iz djeteta, iz uma djeteta. Žena zadržava jedan dio tog djetinjeg mentaliteta i dalje nastavlja rasti i izrijeti kao muškarac isto. Ali zadržava, to je zanimljivo. Ona je brod koji ide, ali uvijek ima sidro koje je malo vuče. Jer uprotivno žena ne bi mogla razumjeti dijete, svoju djecu. Ne bi ih pravilno mogla razumjeti. To bi bilo zlostavljanje emotivno. Ne namjerno, nego... Tako isto i muškarac. Muškarac stvarno mora klik neki napraviti u glavi da bi pristao da je on sad majka djeci, da on sad odgaja djecu. Baš ono neki klik u glavi mi moramo napraviti da bi odustali od svojih muških sklonosti, dužnosti i priroda neke. Kao žena koja mora raditi po cijeli dan da bi uzdržavala sebe. Ona ne može u isto vrijeme biti nježna i fina i uvijek sređena i majka i... I ovo, to se ne može očekivati onda od nje. Onda ona postaje gazdarica, postaje malo više muškasta. Tako, po pravoj prirodi, znači, žena zadržava dio... Kaže se da žena, psihologija žene radi djece, je da otprilike kao dječak od 12 godina. Tu zadržava tu emotivnu zrelost. I to je dovoljno. To je dovoljno da žena može biti sasvim funkcionalna osoba i ne samo sasvim funkcionalna, nego stup društva, kao majka. Dok muškarac ne smije ostati na tom nivou, žena mora ostati na tom nivou. Mislim, mora, to je tako jednostavno po zakonu i to tako uvijek bude. Kad se to vidi, čekaj malo, ja znam puno žena, one se ne ponašaju kao dječaci od 12 godina. Ne dok ne dođe frka i kriza. A onda se pokaže u velikoj većini slučajeva da su žene više onako kao, neko bi rekao, kao djeca, nego kao odrasli ljudi kad dođe u krizne situacije, dok muškarci se lakše snađu. U situaciji kad je život i smrt u pitanju, kad su tjelesne povrijede u pitanju, mogućnost gubitka nekog, ono, krizne situacije i tako. I to nije defekt nikakav. Za žene je potrebno da bude na tom nivou. Tako da bi bila bliža djeci. Ako se događa neka katastrofa u kući, neko stradanje veliko i žena je skroz hladna kao vojnik, onako, ko će imati kontakta sa djecom onda? S kim će se djeca osjećati povezani? A oni su u kaosu, u agoniji, a niko od odraslih ni malo od toga ne pokazuje. To bi bilo zlostavljanje djece žestoka, zato majka treba biti tu koja će plakati s njima i tješiti ih i da djeca osjećaju njene udarce srca, da je ona zabrinuta, da je ona s njima, da ona razumije njihovu situaciju. A s druge strane, dok je žena tako, zamislite muškarca koji isto sjedi, što ćemo sada? Gdje smo onda? To je tek kaos. Ona ni djeca, ni žena, niko nije siguran. Zato muškarac mora biti jednostavno kompletno udaljen od takvih stvari. Teško ga je uznemiriti, teško ga je prestrašiti. Tako, ako razumijemo psihologiju djeteta, lako ćemo razumjeti psihologiju žene, lakše ćemo razumjeti psihologiju muškarca, starije osobe. Tako, svi ljudi koji pokazuju znakove narcizma, egoizma, ljutnje, bijesa, sebičnosti, egocentričnosti, igraju ulogu žrtve, nasilnika, to su sve u umu zapravo još uvijek djeca. I ako znamo, ako razumijemo kako se odnositi prema djeci, to su djeca koja nešto traže. Nađite nekog glasnog, danas je jedan čovjek u trgovini bio baš išao kupiti nešto i valjda mu nisu htjeli prodati jednu ili dvije flaše nečega, nego cijelo pakovanje, znate kako ono, zapakiraju ono u najlon i može sad uzeti samo sve. A on valjda mu je to nešto novo, stariji čovjek tamo već odavno kupuje. je bio nezadovoljan i to je pokazao glasnim prigovorima. I vidim kako ga one prodavačice jednostavno ignoriraju. Čim neko postane neugodan, ti već danas ljudi misle koga šiša. Prešao je granicu ugodnosti, pozvat ću samo zaštitari ili policiju koga šiša. Više nije bitan. Ali je čovjek samo tražio da mu neko kaže je, imate pravo, je, imate pravo, nije ovo u redu nikako što se zbiva, ali šta da radi, ali je, imate pravo. Da mu neko da za pravo, da ima pravo to što se ponaša tako kako se ponaša. Da dobije razumijevanje, traži podršku, traži utjehu. Možda ne nužno rješenje, možda on vidi da to je sad tako novi zakon, ali zašto se onda ikad bunimo kad dođe neki novi zakon? Zašto ne shvatimo, ok, ja samo mogu buniti, ali to neće promijeniti zakon, idem se ne buniti. Ali to je potreba, zar ne? Da nas neko čuje. Kako jučer je bilo 10 kuna, sad 12? I ako šofer u autobusu ne kaže ništa, mi ćemo biti bijesni. Doći nam da mu još govorimo i vi ste isto lopov. Da ga poistovjetimo sa firmom i sa državom i sa svim. Ali ako on kaže je gospod, je grozno, dokle će to tako, ne znam ni ja, dokle bomo, ne znam ni ja sam. I onda će ovaj koji je kupio kartu sad za 12 kuna i gotovo. Par riječi i gotovo. Dobio je to svoje zadovoljstvo. Ako treba vidjeti šta čovjek traži u datom momentu. Isto kao što treba vidjeti sa djecom. Kad dijete njurga, kad kmeči, kad ga boli ga ovo, boli ga ono, on samo nešto traži. Ja se sjećam, bivša i ja, kad smo bili još skupa, kad smo odgajali naše dijete, a mislim uvijek smo ga skupa odgajali, baš kad smo živjeli skupa, onda smo dogovarali praktički svaki potez. Boli ga trbuh, ok, boli ga trbuh, od čega? Onda nas dvoje razgovaramo, ništa nije loše jeo, stoga to što ga boli trbuh vjerojatno uznemireno. Boli ga glava, boli ga trbuh, obično su te stvari. Glava, trbuh i šta, neće njega bubrezi boljati, pluća, obično kod dijete, migrene, rijetko isto, malo djeca, mislim stvarno malo djecu. Mi bi uvijek razmišljali šta je. Neko uznemirenje je vjerojatno prisutno. I onda bi mi išli gledati na nas dvoje. Aha, da, to ja sam danas ujutro bila ljuta na ovu, ili ja sam bio uznemiren zbog ovoga. I što sad? Njega boli, a mi smo krivi. Šta moramo napraviti? Promijeniti u sebi to. Znači da ja odustanem od ljutnje, od nekog uznemirenja i očišćenju te energije, uzmem ga u ruku i sa fizičkim kontaktom i igrom ispraznim iz njega to negativno što sam ja napunio, žena i ja, mama i ja. Isto sam otkrio da svaki roditelj ima bioenergiju i reiki već ugrađenu u sebe da svoje dijete izliječi od tih nekih sitnih, ja bih rekao čak i većih stvari, ali to onda moraš biti majstor stvarno. Ja nisam znao, to je bilo prije nego što sam sebe izliječio. Ja nisam znao, mislim znao sam za reiki, meni su neki ljudi radili reiki i sve. Ali ja tako nešto imam, ili uopće znam što trebam raditi u glavi, u rukama, ili nešto treba raditi. Nego kad bi njega bolio želudac, ja bi mu samo stavio ruku na želudac, na trbuh fino, na glavu, na čelo. I onda bi duboko disao i zamišljao bi da ta energija prolazi kroz mene i ne zadržava se u meni kao Bože, ne, daj da ja ispaštam, to nije potrebno uopće, to je lažna poniznost. Nego da zapravo nek ide u zemlju, nek se u zemlji, kao gromobran, samo šibne svu tu energiju groma u zemlju i zemlja to apsorbira bez problema i super. I u 95% slučajeva sam riješio uvijek problema, u roku od 5 minuta, 10 najviše. Ne bi ga ni morao pitati, znao bi da ga je prestalo boliti, znate kako? Samo zaspe, jer on dijete kad se muči, onda se muči satima i onda kad ga samo bolovi prestanu, pola minute on zaspe odmah. I mi isto tako, kad nas nešto boli dugo vremena, onda prestane, onda imamo tendenciju da legnemo i da odmorimo od bolova. Tako, ali to je zabavno zapravo. Vidjeti što dijete želi, mislim šta dijete može željeti. Neke kompleksne želje, kako da ne. Jednostavne stvari. On hoće da se igraš s njim, mi mislimo, nemam ja sad energije, ali čekaj, on hoće da se igraš s njim, ali nije to samo da se igraš s njim. On ne zna stvarno što od tebe traži, ali nešto traži, konkretno nešto traži, ti moraš tu otkriti što on sad traži. ajme, ovo dijete opet me gnjavi, sad opet moram tu s njim satima se igrati, sad opet moram i ne da mi se. To znači da ne razumijemo što dijete od nas traži. On od nas traži ono što on nema, a mi imamo. I kao roditelj, zamislite da imate bresku i dijete vam kaže, tata bresku ili mama bresku, mi ne, to je moje, to ću ja jesti, ti nećeš dobiti. Zastrašujuće, uči djetetu odbiti nešto što on traži, što nema, a mi imamo. Tako, kad god dijete, a mama, tata, ili kad god neka osoba koja je kao dijete, a ovo ono, treba zapravo vidjeti šta sad ova osoba traži. Koje znakove pokazuje, što njemu sad sigurno nedostaje u ovom momentu? Čim počnemo tako razmišljati, mi već postajemo dobar pedagog. To je osnova vedske pedagogije. Razumi potrebe djeteta. Prepoznaj u čovjeku na kojem je nivou on, koliko je dijete, a koliko je stvarno odrasla osoba. To se vidi na čovjekom ponašanju, način na koji govori, stvari koje mu izlaze iz usta. Način na koji se ponaša, kad mu je ugodno, kad mu je neugodno. To se sve može vidjeti, ko otvorena knjiga. Tako, što je osoba više na nivou djeteta, to manje može sakriti svoje emocije. Tako, prema vedskoj psihologiji, niti jedna žena ne može sakriti niti jednu od svojih emocija. I što se više trudi da ih sakrije, što je bolja glumica, to više pokazuje zapravo simptome, ako čovjek zna čitati to. Zašto? Zato što je blizu djeteta, ima tu psihologiju djeteta. Jedna od te psihologije, jedna od simptoma djetinjeg uma je da ne može skrivati ništa. A zamislite da dijete može skrivati. Zamislite da dijete neko udari vani i ono nam ne želi to reći. Dijete od 2 godine. Da ga neko zlostavlja na neki način, a dijete to skriva od nas. Ne mogu. Nitko bi uopće htio biti roditelj. To bi takav rizik. Dijete ne zna skrivati, tako isto i žena ne zna skrivati. I ako je pravi muškarac kraj nje, on će čitati kao otvorenu knjigu uvijek. I ona žena koja zna da je njen muž, njen muškarac čita kao otvorenu knjigu je najsretnija žena na svijetu. Najsretnija, ne mora ništa skrivati, ne mora ništa moljati, ne mora ništa izvoditi, potiskivati, kompletno je uvijek otvorena. Tako, kad je žena otvorena na taj način, kad ima svoje čakre kompletno otvorene, kad ništa ne skriva, kad se ničeg ne boji, kad je u potpunosti sigurna, ono gola golcata i fizički i mentalno pred svojim mužem, onda ona takva može pravilno odgajati djecu. Samo takva. Čim nešto skriva, nesigurna je, taji nešto ili ne može, boji se njega ili boji se biti odbačena, boji se biti krivo shvaćena, ona će sve to prenijeti svoje djeci. I onda će ta djeca kasnije to biti prema njoj i prema ocu, ali najviše prema majci. Tako da, sve je povezano. Ne možemo odvojiti psihologiju djeteta od psihologiju žene, od psihologije muškarca. Svi troje su kompletno povezani. Jedan nastaje od druga. Nekad smo svi bili djeca na istom nivou. I onda muškarci, ako su pravilno odgajani, i to je zanimljivo, ali ako nisu pravilno odgajani, nikad ne sazrijevaju. Onda su žene zrelije od njih. Zašto? Jer su u isto vrijeme i odrasli, kao neki kvazi odrasli, danas su svi kvazi odrasli, ali u isto vrijeme imaju pristup dječijem umu. Tako da je žena danas inteligentnija od muškarca. Jer shvaćate zbog čega? Muškarac je ostao samo dijete. A žena, i to kako dijete, to je ono potisnuto dijete. Muškarac nije svjestan toga. Žena je, ona je svjesna da je u nekim dijelovima slaba, svjesna je svojih slabosti, svojih djetinjastosti, hirovitosti, toga je svjesna, ne skriva to, nije uopće toga ni sram. Žena se ne srami kad je djetinjasta. Jeste vidjeli ženu koja zaplače zbog nečega vani, ženu zaplaču bez problema. Kad vidimo ženu da plače, nije nju sram. Žena želi zapravo pokazati svoju tugu na taj način, uznemirenost. Kao dijete želi zaštitu, želi utočište, želi da se pomogne. No međutim, to su samo u tim situacijama. Žena je kao dijete samo u tim situacijama, u kriznim situacijama. Inače u svim ostalim žena je odrasla osoba kao i muškarac. Isto kao i muškarac, nikakve razlike. Ovo je jako široka tema, nažalost. Jedno predavanje nije dovoljno samo kao uvod. Pa ćemo onda malo u budućnosti proširiti ovu temu. Ima nekih pitanja da malo proširimo na taj način. slobodno, što god da vas zanima. Sad shvatimo nekad da su i roditelji ostali na konceptu djeteta i sad u tom smislu gledajući, promatrajući to, ne znaš kako im pomoći, treba pomagati te naši. O kojim roditeljima? Svojim? Da, recimo. Recimo ti si odrasla osoba, tvoje roditelji... Recimo odrasla, a roditelji su ti još uvijek na nivou djece točno. Da, mislim drugačiji koncept malo glede. Da, recimo... Baviš se duhovnim životom, a tvoji roditelji ne, i prestigneš ih u roku od godinu dana, više drugčije možeš vidjeti da gledaš na svijet zrelije i dublje nego oni. Ne možeš ti njih promijeniti, ljudi, što je to? Oni mogu samo vidjeti po tvom primjeru i sami biti inspirirani da to slijede, ali to je tako rijetko, to je tako neprirodno. Cijelo vrijeme ga gaze još više taj primjer, znači... Šta? Ako taj primjer cijelo vrijeme odbacuju, uopće ne daju... Nemoj šta odbacivati, oni vide primjer tebe, oni vide primjer susjeda, oni vide primjer nekog u parku, razumiješ, ti to na tih način, prikriven, od drugim riječima ništa ne govoriš na glas, nego samo živiš onako kako živiš, ako se to njima ne sviđa, okej, ništa, to je normalno, da, to je nenormalno da roditelji od djece uče tako, na takav način, i onda djeca uče roditelje tako, aktivno, svjesno, to je neprirodno posebno. Ma mislim da živimo u vedskom društvu, posebno onda ne mogu to raditi. Posebno onda soliti roditeljima pamet kako da ne. Bilo kakvi da oni jesu, oni su tvoji roditelji, oni su tebi superiorni na kraju života. Superiorni. Tako da, jedno da te pita, i to da te pita nekad otac, pa šta je to, kako je to reinkarnacija, šta je to, isto moraš biti oprezan kako mu govoriš. Moj savjet je pred roditeljima, uvijek budimo djeca. Budi budala, budi gluplji, budi neiskusniji, daj uvijek pravo prednosti, pokazuj uvijek poštovanje, nemoj ih ispravljati, a onda će te roditelji cijeniti kao odraslu osobu. Ako si ti prema njima postavljaš kao odrasli, oni te gledaju kao dijete, kao balavca. Jer to samo balavac može i napraviti. Ići starijima od sebe soliti pamet, a da to nije traženost, ono implicitno traženo. Ja se to ne usuđujem ljudima koji su stariji, ja obavezno, kad ljudi dođu kod mene na neke terapije, a ako su malo stariji, ja odmah kažem, mi smo razlika u godinama, ja ti mogu biti dijete, čisto da znaš da mi je neugodno što ti moram sad ja kao soliti pamet. I onda vidim reakciju, ako čovjek kaže, ne, molim te, ti si ovo, ti meni trebaš, ti si za mene učitelj i to, ok. Ali inače to je neprirodno. Meni su par puta guruji tražili savjet. Ja sam prvo proveo 15-20 minuta ispričavajući se zbog situacije u kojoj se nalazim, da je to neprirodna situacija i da molim za oprost što sad djelujem. Ali zato što oni inzistiraju. Recimo ima neke bolesti, pa ja sad objašnjavam kako samoozdravljenje funkcionira, kako umu. Ja njima ne objašnjavam ništa, mislim to je uvredljivo. Tako da tu mora biti ta etiketa ponašanja, prvo mora biti prosti što ti ja idem solit pamet. I ono što je onda zanimljivo, kad to kažeš odrasloj osobi, ona te gleda kao pametniji od sebe onda. Što si više ponizan prema odrasloj osobi, to će te ta odrasla osoba, ako je zdrava naravno u glavi, gledat kao zrelog i naprednog i slušat će od tebe savjet. Tako da. Ja roditeljima je najteže pomoći. Ali ja sam napravio dosta velik utjecaj na svoje roditelje. Iako su meso jede i to, moja majka sad rijetko jede meso i moj otac je smanjio jedenje mesa, ali mu ona kuha pa onda baš to smanjivanje tih baš brutalno štetnih stvari koji ne moraš puno dokazivati ljudima da su istina. I ostalo naši roditelji su svi živjeli na konceptu meso jednom tjedno. Jednom tjedno kokoš neku ubiju ili puricu ili tako nešto što je njihovo i onda kad su blagdani neku veću životinju, inače se to ne bi se to koču, klati svaki dan, šta to? Tako da, te neke stvari, oni će prihvatiti to, ali, znaš, od djeteta, jer oni uvijek, znaš, nisu sigurni da li si ti stvarno ozbiljan u tome što govoriš, znaš ti njima solit pamet oko neke stvari koje ćeš ti za 2 godine promijeniti mišljenje. Razumiješ? Oni se uvijek toga boje da od tebe slušaju nešto što će ti kasnije odbaciti, hirovito, i onda oni ispadaju budale, a oni tebi trebaju biti primjer i odgoj. Sad, ako ćeš ti njih veslat lijevo i desno sa svojim mišljenjima, To nikako, to ih skida sa pozicije roditelja. Mislim, ako te čak pitaju za mišljenje, idu te pitaju za mišljenje, pitaš onda se daješ u to mišljenje. Što manje se davati u to. Neka oni tebi postavljaju pitanje, znaš kako se odgovara na pitanje, ali bilo kome to. Kad te niko postavlja neko pitanje, daš kratak odgovor u jednoj složenoj rečenici. Znači, kao da daš neku definiciju, znaš. I točka, that's it. I onda čeka sljedeće pitanje. Ako nema pitanja, nema interesa. A ako osoba je zainteresirana da čuje dalje, postavit će pitanje. Čuo sam da si dobio neki novi posao. I onda ti kažeš, da, radimo u jednoj firmi u Njemačkoj. Točka. That's it. I ako neka kaže, super. Gotovo. Razgovor je po tom pitanju. I ako ti u glavi misliš, ne zanima ga ništa više, onda si ona klinac. Koji hoće sad publiku oko sebe da priča o sebi, ja. Ako on kaže, stvarno, koja firma? Pa ima jedna građevinska firma, privatna. Aha, a u kojem gradu? U tom i tom. Aha, pa daj, reci mi još šta, evo prvi put čujem. E onda daš par rečenica i opet točka. Ne previše, uvijek daš premalo. Ne premalo, nego nikad ne daš previše. Premalo, ne mislim sad ono da mučiš ljude, nego da manipuliraš njima, nego ono malo, znaš. Jer svi vole pričati o sebi. Razumiješ? I sad ako ti pred drugima pričaš o sebi, uzimaš pravo prednosti svima ostalima koji žele isto pričati o sebi. Stoga o sebi se uvijek priča minimalno. Minimalno. To moramo naučiti. To je potreba djeteta, da priča o sebi. Šta će ono baka i djed kad im dođe unuk ili unučica? Kaži mi gdje si bio danas, gdje si sve bio ovaj mjesec, što si sve radio, što ste sve učili u školi? I onda dijete, i onda smo to, i onda dijete, ono, to je za djecu je to okej, da pričaju o sebi, da informiraju starije, da stariji imaju uvid u report, znaš, ono što djeca rade, da mogu biti povezani s njima, da mogu donositi neke odluke šta im kupiti, šta im ne kupiti, šta im zabraniti i tako dalje. Ali kad smo... Kako? U adolescenciji to prestaje. U adolescenta? Da, u pubertetu. Dođu do me, neće više ništa biti. A, da, roditeljima sve... Dođu i ono... Gotovo. Šta je bilo danas u školi? Ništa. Što ste radili? Ništa. Samo ima, ja vam to tumačim, nemojte to raditi. Ono je diii, pustite ga na miru. Da. Cijela se samo pitati u kojem smjeru da ćeš širiti ovu temu, jer ovo su jako ozbiljne stvari, baš imam te probleme. Radim sa pubertetljama i s njihovim roditeljima i pojavio se jako veliki efekt našao tu u Hrvatskoj, koliko su moja saznanja do krivog odgoja, nezrelih muškaraca i onda u tom nekakvom ženskom ipak davanju žena preuzima puno više nego što bi prirodno trebala i onda nastaje defekt. Žena misliš djevojka ili majka? Majka, govorimo o familiji i onda u stvari nastaju ti defekti i onda ta muška djeca u pubertetu, adolescenciji, totalno krivo skrene. Kada je otac nije dovoljno prisutan ili je prisutan u negativnom smislu, alkoholizam, nasilje i to, onda majka preuzima. Ili je? Nezreo, tako je. Pa to je uglavnom, zato i završavaju na alkoholu. Alkohol, sport, politika, seks, to je ono što zanima muškarce, odrasle muškarce, radi. Dobro, rad, to je, odrasli muškarac mora razmišljati o poslu, kako zaraditi novce, ali ne da je to prioritet, kako zaraditi novce, kako imati seks, kako... To je ono, ja nemam vremena, ja radim. Ja radim, pusti mene na miru. Sutra žene isto radili. Ali od jutra do mraka, ona ne može reći, ja nemam vremena za djecu. Tako da, to je nezreo muškarac, on će pobjeći u te stvari. Kao nezrela žena će isto ostati kao djevojčica, samo će shopping, sređivanje, zavođenje muškaraca, znaš, igre neke, igrice... Ali to se postaviš ko šablona, sve više to vidim. Da. Ljudi ne žele odrasli, i ne znaju što to znači biti odraslo, i ne žele, oni kad vide kakvi su odrasli, ne žele to biti. Oni vide da su odrasli gluđaci totalni i onda će radije oni ostati na tom djetinjem nivou. Znaš, gdje je sve neozbiljno, sve glupiranje, sve zezancija. Šta sad? Šta sad? Očemo da Tražiš rješenje u jednoj rečenici. Ne. Nisam ni pitala pitanje, niti rješenja mi jasno. Pitala sam da li ćeš možda širiti u tom smjeru predavanja. Da, htio sam dati predavanje, krenuti sad u 9. mjesecu isto kako odgajati djecu i imati jedno 3-4 predavanja onako, kako odgajati djecu. Znači, ili vedski odgoj djece, prvi dio, drugi dio, treći dio. I onda bi govorili, ali opet je to sažeto, o komponentama koje treba uzeti u obzir. I onda ja govorim ovako na predavanjima, tako da ljudi koji čuju ova predavanja ili na snimkama ili ovako uživo, da mogu se onda meni obratiti, ej, čuo sam na ovo tvoje lekcije to i to, daj mi nešto više, htio bih s tobom o tome popričati. Jer recimo tebe možda zanima konkretno u vezi tineđera, a možda ove ostale koji su tu zanima u vezi malih beba ili uopće ne zanima nešto, pa je izbjegavam to da idem u detalje pred puno ljudi, da neko se osjećao zapostavljen kao tebe, ali ti trebaš. Mislim, u stvari meni je glavni taj problem što je na problem roditelj. Roditelj, da. Jer djeca su njihov proizvod. S tim da oni kad su u pubertetu, oni sada ne uzimaju više glavni utjecaj od roditelja, ne primaju, nego od okoline. Tako da imaš odvezane ruke, samo što s jedne strane su ti odvezane, ali s druge strane još uvijek su tu lance. Ne možeš ti bilo kako djecu odgajati, roditelji to čuju, prijave te i odeš. Nestaneš u ovom sustavu kako za trend. Zato najbolje ovako educirati ljude koje ja ispod stola na crno, odnosno nije to na crno, to je više, nije ništa oficijalno službeno, jel? U smislu da nudim edukaciju na kojoj možeš, certifikat s kojim možeš zaraditi novce, već i onda mi niko ništa ne može, niko mi ne može reći, ne može to ljudima govoriti. A ovako kad imate nešto u sustavu, to je onda teže. Bilo koje pitanje da mi ti pitaš u vezi djece, ja okljevam da ti dam stvarno najdublji odgovor, jer znam da ga nećeš moći primijeniti. Moraš biti stvarno toliko mudra i inteligentna, ali da bi znala u datom momentu nekom pubertetli tamo reći ono što treba, ali opet to su male stvari, znaš, i čak i ako oni ne pokažu da su zainteresirani, ostaće im to u glavi, sjeća se moja profesorica je rekla, govorila. Zato treba te stvari ponavljati, ali bi bilo idealno kad bi im se dala neki temelj, kada bi jedan recimo predmet bio vedska psihologija ili pedagogija ili tako nešto za klince u školi. Kada oni samo razumiju osnovne koncepte uma, ti bi njima mogla dati naš kakve savjete. Samo kada oni razumiju tu osnovu. To već radimo, ali dolazimo do problema s roditeljima. A gledaj, taj... Roditelji su otvoreni, ali na kraju kad vide kako se mi brinemo za tu djecu, onda u prvom razredu kad dođu, onda su nesigurni i dolaze u 4. razredu mi moramo lasno vući u školu da bi uopće neke informacije uopće uvezi mature. Toliko se... Puste, jel? To više nije naš problem. Pa to je onda okej. To znači od prvog razreda im polako dajete neku osnovu. Kažem, kad bi neki predmet bio takav koji im daje baš tu edukaciju, znaš, tako možeš reći ono recimo, ako ćeš reći djevojkama u osnovnoj školi kad prije nešto počne dobiti menstruaciju, kako da se brinu o svom tijelu, onda će se povezati na biologiju i kemiju. Pa učite u biologiji da ovo, a ovo ono, a ovo ono. Znaš, daš im znanost na kojem će oni reći, ok, biologija, ne možemo protiv toga ići. Tako isto ako im se da pravilna psihologija, uvijek se možeš pozvati, pa se sjećate šta ste učili na satu tog i toga, se sjećate ovog poglavlja, se sjećate ove lekcije. Pa onda primijenite, znaš, onda im je lako davati, onda im možeš davati savjete ko što ja vama dajem, kao odrasli ljudi. Pa vidiš kako je to grozno, ili vidiš da je grozno, pa onda nemoj to raditi. Onda ti kao odrasla osoba kažeš, pa da, imaš pravo. Tako isto je najbolje što... To ide, ali iza toga ste oni najzliji roditelji. Znači, muškarac koji ima posao i ne bavi se s djetetom, ili se bavi da mu da materijalno, i žena koja nije sposobna za to, ali preuzima i ulogu muškarca i ovo. Da, to samo postane opterećenje svima. To je ludilo. A mislim da ti ne bi trebala toliko obraćati pažnju na to. Daj djeci koliko im stigneš dati, koliko možeš dati na način na koji možeš i još malo prekrdaši granicu, barem malo. Jer neš nikad postići pravi uspjeh ako se držiš samo šablone i granica. Pređi malo granicu, znaš, daj im malo i više nego što bi možda roditelj da je tu na satu, onda okej. A što se tiče roditelja, trpi, to ti je to. Trpi jednostavno, šta te briga? To kao da ideš za svoje dijete uzeti neki lijek koji mu treba da mu spasi život, ali u redu su te tukli ono sa kišobranima po glavi i pljucali i govorili ti kravo i glupaču i sve, nema veze, bitno da si ti dan na tabletu svom djetetu pa što god da si, ono, isplati se, znaš, ono, uopće ne može se usporediti, moje dijete je još jedan dan živo, na usporediti toga što sam ja bilo malo povrijeđena ili uvrijeđena, uopće... Tako, znaš, to je to. Samo ne treba ići opet u te ekstreme gdje ne bi roditelji bunu digli, a vjerujem da znaš i sama kako se to radi. Tako. Dobro. U svom slučaju bi trebalo učiti ljude te stvari, da na neki način promasoviti taj neformalni... Da, barem tu osnovu, a vidiš si sam koliko im je potrebno dati, ono samozdravljenje jedan je dovoljno, znaš, da vide definiciju uma, kako on funkcionira, koje su mu funkcije, svega toga, i onda oni sami, ja ti kažem, dijete u već šestom razredu da mu daš to znanje, on će već moći to koristiti, kao da mu daš znanje o tome kako mišići funkcioniraju, kako funkcioniraju razni mišići u tijelu i kako glasovni mišići i tako dalje. Treba napraviti jedan trik, zapravo, treba cijelu tu znanost, to znanje, ne znanost, to znanje vedsko treba ubaciti u šemu da ne izgleda kao nešto novo. Sa strane, da. Pa ne bi trebalo biti teško, zato što se može potvrditi observacijski, znači to je empirijski, um ima tri dijela i niko ne može reći ne, postoji još jedan dio uma, ajde kažem koji, osim misli, osjećaja i fokusa, šta još postoji unutra i onda oni naš... Već stvarno, to je znanost, to je znači znanost, moderna znanost znači observacija, mogu sami eksperimentirati i ti nikad nećeš, ne možeš biti optužen, ali možeš dokazati da je to u skladu sa empirijskom znanošću, a ona se zasniva na observaciji, eksperimentaciji i ponavljanju eksperimenta. I ako se pokaže da to što si im dao da je to to, što je moderna znanost. Po svim zakonima, ne mora čak biti ubilježena nigdje, ali zadovoljava kriterije. Danas je... Još uvijek je prosječno moderno govoriti o modernoj znanosti, a ne o nekoj znanosti od pred 20-50 godina. Pa prozovimo ovo modernu znanost. Oni mogu biti pametni od nas, da. Nema šansa. Zato je dobro to uvaliti unutra kao moderna znanost. Najnovije istraživanje. Pa je. Kaže, evo te možete i vi potvrditi. Ovo su otkrila najnovija istraživanja i vi ste ovdje da to potvrdite. I gotovo, mora proći stvar. To je ono ispod žita. Ispod žita, da. Ali sve više, prije 17 godina sam tek osjetila moment pa počela na rubu znanosti pokazivati i tako dalje, to je bilo ono... Super. A danas imamo već i jogu i već se priča samo ono, za neke roditelje pojedince to je jedan od, se joga ne smije spominjati, pa onda kažemo body balance, vježbe za bolje. Tako, rastezanje. Da. A djeca samo piju, ali uvijek mi je žao što iza toga stoji taj bedem roditelja, ovo što se rekao je to. Zato na fakultetima to lakše, na fakultete ne moraš nikog pitat ništa, tu možeš onda, kad bi imali akademiju neku, akademiju recimo imati, znači za tu... Ali tada su već zadušani, zabetonirani, znači ono što najbolje... Da, jesu. Ali je najteže tu doći radi blokade roditelja, tu su u najvećem fajtu, zapravo u osnovnoj školi bi bio u najvećem fajtu, kad bi u osnovnoj školi mogli to uvesti... Ali, da, trebalo bi osnovati vedsku školu. Da, vedsku akademiju, da bude od osnovne do fakulteta. Pa to je na farmi, to je moj osobni projekt. Čitao sam biografiju. Da, to je moj osobni projekt. Ja već vidim akademiju, profesore kao što ste vi, kako idu naokolo i nose tilak na čelu ili posebnu odjeću, kompletno slobodni, da izraze svoje filozofsko i vjersko uvjerenje na totalno slobodan način. Tako, ako nešto možemo naučiti od židovskog rabina i njega ćemo pozvati, ja hoću vidjeti Jamaka da je ovdje i da ima one sve one znakove. Ali da baš moraju imati obilježje? Ja bi ohrabrio, ako oni žele pokazati obilježje, ja bi vrlo rad, znači neki učitelj... Ne mora, ne, nije da je ono obavezno, nego se ohrabruje, no? Tako da djeca to vide, da postave pitanja. U Valdorfskoj školi uče sve, ono, uče sve religije, jednu cijelu epohu, tako oni to zovu kao jedan, malo, 2 mjeseca ili mjesec dana, tako nešto 3, su učili hinduizam, sanskrit, mantre, pisanje, Bhagavad Gitu, Krišna, sve im se to spominjalo bez problema, Valdorfska škola, privatna škola. Oni imaju pravo to uvesti. I onda roditelji koji ne žele to, neće djecu dovoditi tamo i dođenje. Ali ima jako puno roditelja koji žele to, kojima je to sasvim okej, koji su otvoreni da, mislim, kad kažem jako puno, hoću reći da nije to više 10-ak ljudi u Zagrebu, nego bi se tu znalo skupiti, moglo bi se skupiti par tisuća, siguran sam, koji bi mogli svoju djecu, da, ja sam posebno ove mlađe generacije sada, tako da... Ali, mislim, privatne škole su sve prazne. Da, da, zato što je skupo. O tome se radi. I je, u Valdorfskoj školi, ono, ljudi su imali, puno ljudi su htjeli ići tamo, ali nisu mogli plaćati. Onda oni ne plaćaju, ovih ne mogu potjerati, jer su djeca divna, a ovi su na rubu siromaštva. I onda učitelji ne mogu dobivati novce, država neće platiti i zato je škola onda, znaš, ostaje bez učitelja. I onda kad nema učitelja, onda se sve raspada lagano, roditelji onda povlače svoju djecu, iako bi rado da je ostave, i onda to je sve taj lanac novaca. A mi jednom kad budemo na farmi, novci neće trebati za školu, jer će učitelji živjeti na farmi. I farma zajednica će osiguravati. Mi ćemo biti svoja država i porez koji mi ubiramo, nije to porez, to su donacije, ove koje ljudi daju će ići za učitelja, to će nama najvažnija stvar biti. Za učitelja, to neće nikad faliti za to. Za građevinare i za učitelja. Obavezno, moramo živjeti u kućama i moramo djecu odgajati i učiti. Za to će uvijek biti novaca. Tako, ali kužim kakvi su problemi u gradovima. To sve lančano povezano, glava zaboli, da zbog glupe stvari koje nema veze s edukacijom, kao što je novac, da strada edukacija. Ali to je isto normalno za ovo doba Kali u kojem živimo. Edukacija kod djece je posebno pogođena demonskim sustavom i to je normalno. Mislim, kako ćemo živjeti kao životinje i kao demoni u odrasloj dobi ako nećemo dobiti dobru porciju toga, te edukacije i tih primjera u mladosti. Tako da je to sve normalno, nije lijepo, ali je normalno, treba to gledati kao izazov. Kako onda izaći iz toga, otvarati škole koje su dalje od gradova, dalje od ovisnosti od tog sustava, monetarnog sustava koji je ovakav kakav je eksploatativan i zasnovan na dužničkom ropstvu. Učenici su isto tamo smjeri? To su isto ljudi koji tamo žive ili koji žive u okolici, koji to vide benefit, nećemo mi biti komercijalni. Dođite u našu školu, najbolja škola, ne, to je samo za one koji tamo žive. Da bi došli u nekakva provincijalna mjesta, oni iz gradova, recimo, to postaje drugi problem. Da, ne, to bi bilo samo za one koji tamo žive, ako se želiš educirati, moraš tamo živjeti. Čak i ako dođeš samo živjeti za trajanje edukacije, ok, ali moraš tamo živjeti. Tako da, to je to. Dobro, treba ćemo dosta građevinara. Dosta građevinara, već ih imamo. Evo, jedan od njih je naš Bakta Ivan, već ih imamo, baš ono nam, Krišna nam šalje baš ljude koji nam trebaju. I žene, učiteljice i profesori koji bi mogli biti lako tete i učiteljice, ono, vrtićima i školama. I mladi ljudi koji mogu raditi, koji znaju sa građevinom. To je ono što nam najviše treba na početku sad. Gradit i onda privući žene. I kako privući žene? Sa školom. Sa školom, sa infrastrukturom, gdje one mogu doći sa svojim djecom, to je ono što žene majke gledaju. Ima škola, ima park, ima ovo, ima ono, ima konji, ima potok, ima šuma, ima puno livada, sve je sigurno, sve je super. To je ono što će privući, znači uvjeti za djecu. Naša farma je baš ona farma za djecu. Sve što se gradi, konačni cilj je naravno zadovoljstvo Boga, ali Krišna će biti zadovoljan kad mi osiguramo da su djeca i žene i stariji i bolesni, da su zaštićeni pravilno, da imaju sve što im treba. A onda će to biti krcato ljudi, jednom kad žene počnu dolaziti, ko će za njima doći? Muškarci, to tako prirodno ide. Mislim, ne mislim kao psi doslovno, nego hoću reći to je prirodno. Ljudi dolaze i da muškarci dolaze na neko mjesto, žene bi došle tamo zato što su muškarci tamo, tako da je to. I pratimo jedan drugoga, uvijek smo u paru. Ok, hvala vam puno. Hvala na pažnji.